Tijekom 15 godina provedbe ovog projekta dodijeljeno je više od 1.300.000 kuna takvih novčanih potpora, a velik dio pojedinaca koji su nekada dobili sredstva temeljem originalnosti svoje ideje, danas vode razvijene tvrtke i zapošljavaju. Njihovi su primjeri uvijek poticaj novim naraštajima, pa se dobar odaziv očekuje i u novom krugu natječaja koji se otvara u petak. Natječaj će biti objavljen u petak 21. listopada, bit će otvoren 45 dana. Sve informacije nalazit će se na našim web stranicama i u dnevnim tiskovinama. Ovom prilikom pozivam sve osobe koje imaju dobre poduzetničke ideje, ali isto tako i poduzetnike početnike, da se jave na ovaj nagradni natječaj, da vide koliko je njihova ideja ili poduzetnički poduhvat vrijede i da osvoje neku od spomenutih nagrada. Da bi se najbolje ideje mogle novčano nagraditi, županijskim se sredstvima u iznosu od 20.000 kuna priključuju svojim doprinosima i tvrtke Nexe Grupa, Osijek Kotex, Slatinska banka, Vuka DD, Hrvatska gospodarska komora Osijek te Cesting. Ovo nije bitan toliko taj novčani iznos koliko tim mladim ljudima, mladim poduzetnicima ili start-up poduzećima, znači to da neko prepoznaje njihovu dobru ideju. A kako se čini, budući kreativci koji u ovom krugu projekta prođu imat će iznimno dobru poslovnu klimu i okruženje. Naime, Osječko-baranjska županija od lani je druga županija u Hrvatskoj po ostvarenoj dobiti, a na ovom području godišnje se otvara po 200 novih stabilnih tvrtki. Gotovo je već dvije godine Osječko-baranjsko gospodarstvo bilježi jedan značajan rast. Kada govorimo o tome, onda sigurno treba istaknuti, dakle, vrijedan podatak da nakon dugo godina, pa pod navodnicima mučenja osječko-baranjskog gospodarstva, doslovce u zadnje dvije godine ono je naraslo za više od 10 milijardi kuna ukupnog prihoda uz postotni rast od 20%. Treba posebno istaknuti, dakle, onaj vrijedan rezultat iz prošle godine kada smo bili praktički druga županija u Republici Hrvatskoj po ostvarenoj dobiti, taj se kontinuitet i nastavio. Novčani fond za ovogodišnju najbolju poduzetničku ideju iznosi 59.000 kuna. Za prvu nagradu predviđeno je 15.000, za drugu 10, za treću 7.000, te 9 nagrada sa po 3.000 kuna. Sa najboljom poduzetničkom idejom dajemo poticaj svima onima mladima, svima onima koji žele kreirati inovativnost u gospodarstvu i uvjeren sam da će te ideje naći i realizaciju na tržištu u skorije doba. Svi koji imaju ideju, inicijativu i inovaciju pozivaju se da se ohrabre i odazovu na natječaj i u najboljem slučaju ostvare pravo na potporu i tako osnaženi postanu novi naraštaj uspješnih poduzetnika.